Dobar dan, poštovani gledatelji, i dobrodošli u Znam što gledam. U današnjem ćemo izdanju emisije predstaviti projekt Djeca medija. Projekt je to koji traje od 2008. godine, a koji želi potaknuti djecu i mlade na drugačiji pristup temama u medijima, razvijanje dodatnih vještina, a što podrazumijeva sustavnu edukaciju o medijima, prvenstveno onima u Hrvatskoj. Medijski je odgoj, složit ćete se, danas izuzetno bitan i nužan kako bi se djeca i mladi naučili ophoditi s medijima, a u isto vrijeme znali s kritičkim odmakom i razumijevanjem koristiti sve one medijske sadržaje koje danas sami odabiru. Djeca medija projekt je sa sjedištem u Zagrebu, ali zapravo svoje aktivnosti širi na cijelu Hrvatsku, a detalje saznajte u nastavku. S nama je danas u emisiji Znam što gledam Lana Ciboci, potpredsjednica Udruge društva za komunikacijsku i medijsku kulturu. Dobro nam došli. Dobar dan. Za početak voljela bih spomenuti veliki projekt koji se zove Djeca medija, projekt zapravo sustavne edukacije o medijima i zapravo poticanje razmjena, razumijevanja medijskih sadržaja. Možete vi evo reći kako je došlo do projekta i koji je sam cilj projekta? Znači, projekt postoji već punih 11 godina. 2008. godine jedna studentica na kolegiju na Hrvatskim studijima predložila zapravo sustavnu edukaciju o medijima koje će djeci u školama držati sami studenti. Taj njen prijedlog je zapravo objeručke prihvaćen i profesori na Sveučilištu u Zagrebu, na Hrvatskim studijima, na Fakultetu političkih znanosti zajedno su sa svojim studentima pokrenuli projekt čiji je cilj zapravo edukacija djece, ali i njihovih roditelja i nastavnika o medijima. Projekt funkcionira na način da gotovo svakoga tjedna studenti i nastavnici odlaze u škole i tamo drže radionice i edukacije na različite teme, ovisno o tome koje su potrebe te škole u kojoj se u tom trenutku ide. Vjerujem da evo obzirom da poslije 11 godina polučuje dobre rezultate. Pa da, moram priznati da smo mi jako ponosni, jer evo u ovoj kalendarskoj godini, 2019. godini smo došli do brojke 1000, znači do sada smo održali više od 1000 radionica i predavanja za djecu i odrasle, sudjelovalo je u njima više od 25.000 djece i zapravo smo trenutačno u Hrvatskoj najveći projekt medijskog opismenjavanja djece, roditelja i nastavnika, što je inače prepoznato i u međunarodnim vodama, ajmo tako reći. 2017. godine smo nagrađeni posebnom nagradom stručnog žirija za projekt medijskog obrazovanja koje dodjeljuje Evans Foundation, a evo upravo će kroz nekoliko dana izaći izvješće Vijeća Europe o projektima medijske pismenosti gdje se u Hrvatskoj jedini projekt koji se spomenuje upravo projekt Djece medija. Svaka čast. Htjela sam pitati, sudjeluju li stručnjaci također u tom projektu i koji su to stručnjaci, u kojim područjima su? Znači, u projektu primarno dominiraju zapravo stručnjaci iz područja komunikologije, to su sveučilišni profesori sa Hrvatske studije Fakulteta političkih znanosti, sa Edward Visoke škole za komunikacijski menadžment i sa Hrvatskog katoličkog sveučilišta. Svi oni se zapravo bave u svojoj struci, svojim poslom, zapravo samim medijima, ali u svom radu, ovisno o projektima kao što je trenutačno najaktualniji projekt UHO, uključujemo i psihologe. Spomenuli ste projekt UHO, vjerujem neki novi projekt, o čemu se radi? Pa to je projekt koji je zapravo aktualan zadnja dva mjeseca i zapravo je riječ o nastavku jednog velikog projekta koji se zove Osiguran online, koji provodimo 2017. godine. U početku je cilj projekta bila edukacija roditelja o opasnostima elektroničkog nasilja. Konkretno ove godine smo se više usmjerili na djecu i u sklopu projekta je pokrenuta jedna velika platforma, internetska platforma koja se zove UHO, odnosno Utočište hrabrih online, gdje djeca kroz influencere, znači na projektu sudjeluju 4 influencera koja su vrlo aktualna u Hrvatskoj i poznata među djecom, gdje djeca mogu influencerima ili direktno stručnjacima postaviti pitanje ili tražiti savjet što učiniti u slučaju elektroničkog nasilja. I evo, ja moram reći, puna dva mjeseca traje projekt, mi smo do sada primili više od 550 dječjih upita gdje djeca pričaju zapravo priče o slučajevima elektroničkog nasilja s kojima su se susreli i traže savjete što u njima učiniti. Ono što trebam napomenuti da iako djeca ta pitanja postavljaju influencerima, influenceri na njih odgovaraju u suradnji sa stručnjacima, znači tu su psiholozi i komunikolozi. Evo, rekli ste, polučuju dobre rezultate, je li jedina prijetnja zlostavljanje putem interneta, odnosno putem društvenih mreža, prijetnja djeci i mladima?
Kada govorimo o medijima, nažalost nije. To je nešto što je trenutačno najaktualnije, pa mnogi zapravo danas kada govore o opasnostima koje djeci prijete, prije svega ističu to elektroničko nasilje i osobito zbog razloga što danas većina djece posjeduje pametni telefon, što im omogućuje da mogu pristupati internetu kada god to žele. Međutim, kada mi govorimo o negativnim stranama interneta, onda bi tu trebalo izdvojiti recimo izloženost brojnim stereotipima, seksualizaciji osobito žena, nametanju različitih ideala ljepote, izloženosti nasilnim medijskim sadržajima. Međutim, ja osobno, i to uvijek govorim i na svim svojim predavanjima, bih voljela da se puno više priča o pozitivnim stranama medija, a ne samo negativnim, zato što sva istraživanja pokazuju da mediji itekako imaju one pozitivne strane, da potiču maštu, kreativnost kod djece, da povećavaju toleranciju, da mogu osnaživati dječja prava, a oni itekako mogu biti jako dobro edukativno sredstvo, jer recimo sva istraživanja pokazuju da korištenje medija u nastavi može povećati kritičko razmišljanje kod djece, može potaknuti djecu na dodatno usavršavanje, a i povećava naravno motiviranost djece. Pritom se osobito kao korisno edukativno sredstvo mogu navesti video igre, a opet je žalosna činjenica da se o video igrama najčešće govori u kontekstu ovisnosti i nasilja u video igrama, a puno rjeđe o kvalitetnim stranama video igara koje oni itekako imaju. Kad smo već kod projekta Uho, rekli ste influenceri sudjeluju, odnosno djeluju protiv zlostavljanja, no slažete li se da možda influenceri isto tako u svijetu dijele neke dezinformacije, ako možemo to tako nazvati, kroz slike, kroz njihove riječi, jer u većini slučajeva mladi se poistovjećuju s njima, pa to na kraju nekad ni ne ispadne dobro. Prije svega, nažalost, moram prvo reći da uvijek zapravo ne treba generalizirati. Uvijek postoje oni influenceri koji će svoj posao raditi na jedan stvarno kvalitetan način. Nažalost, postoje oni koji pokušavaju određenim dezinformacijama zapravo manipulirati djecom. Tu sad osobito mislim na one influencere koje recimo objavljuju i promoviraju nekakve proizvode. Recimo, influenceri su danas postali pravi promotori prikrivenog oglašavanja koji ponekad zapravo kroz svoje sadržaje promoviraju proizvode bez da jasno naglase da njima netko platio da sada naglase kako je neki ruž jako dobar, kako je neki hotel dobar ili neki kafić u koji će ta djeca potencijalno htjeti otići. Ono što se danas zapravo pokazuje da influenceri su postali glavni uzori djeci. Nekad su to bili sportaši, nekad su to bili glumci, danas su to postali influenceri. Kad pitate djecu što bi htjeli biti kad odrastu, jako puno će djece reći influenceri. A onda to dovodi do toga da smo mi već u Hrvatskoj imali dva slučaja za koja ja osobno znam, da su roditelji ispisali svoje dijete iz srednje škole zato što je dijete influencer i zarađuje mjesečno više nego što je godišnja plaća njihovih roditelja. I roditelji su jednostavno procijenili pa što će tom djetetu obrazovanje kad oni tako zarađuje bez srednje škole. E to je pogrešna poruka koja se šalje djeci. To što dijete aktualno, trenutačno na nečemu zarađuje, već sutra možda nitko više neće gledati njegove objave. Tko zna kako će se uopće razvijati cijela ta industrija. Svi znamo da su već sad polako miču broj lajkova, da to ne možete vidjeti. To će itekako utjecati na cijelu tu industriju influencera. Tako da bih ja voljela, uvijek i djeci govorimo koliko je važno da budu svjesni da influenceri se i na tim fotografijama, snimkama prikazuju kao vrlo često kao netko ko nisu, da vrlo često koriste photoshope, da prikazuju svoj svijet kvalitetnim nego što on u istinu jest i da probaju htjeti živjeti onaj svijet u kojem oni žive, a ne nekakav virtualni koji u stvarnosti zapravo niti ne postoji. Koje su aktivnosti unutar tog projekta Djeca medija? Vi ste također izdali i razne brošure, spomenuli ste i o stereotipima, ste izdali brošuru, evo, Mediji bez nasilja, Dobrodošli u svijet interneta, sve u čemu vi sudjelujete, evo o čemu se radi. Pa Djeca medija zapravo svake godine provode 10 projekata u koje su uključene zapravo škole iz različitih dijelova Hrvatske. Mi se uvijek trudimo da stvarno obuhvatimo cijelu Hrvatsku, a ne samo školu u Zagrebu gdje smo mi primarno domaćini. Ono što radimo zapravo kroz projekte je da najčešće organiziramo takozvane medijske dane, da u tim medijskim danima istovremeno educiramo djecu, radimo radionice s djecom, a onda popodne imamo edukacije za nastavnike i roditelje, gdje nam je cilj da educiramo roditelje zato što istraživanje pokazuje da je njima osobito potrebna pomoć, jer roditelji da odgajaju djecu za život, ali ih odgajaju u ovom medijskom svijetu i oni su prvi medijski odgajatelji, a sami roditelji priznaju da su neka djeca medijski pismenija od njih samih. Recimo, istraživanje EU Kids Online koje je provedeno 2017. godine u Hrvatskoj je pokazalo da 2/3 roditelja smatra da se djeca u dobi od 9 do 17 godina puno bolje koriste tehnologijom nego oni sami i da su zapravo zato njima takve edukacije prijeko potrebne.
Osim što se radi sa roditeljima, radi se i s nastavnicima. Cilj je educirati nastavnike da oni sami potom mogu raditi takve radionice i predavanja s učenicima u školi, zato što, nažalost, iako danas medijsko obrazovanje je dio hrvatskog obrazovnog sustava i djeca o medijima uče u sklopu nastave hrvatskog jezika, onaj jedan sat mjesečno koliko nastavnici hrvatskog jezika moraju posvetiti medijskoj kulturi, ja vjerujem da ćete se složiti da nije dovoljno. A onda s druge strane imamo problem što sami nastavnici hrvatskog jezika kažu da su prebukirani, odnosno da previše sadržaja moraju proći kroz tu nastavu hrvatskog jezika i da često ne stignu niti taj jedan sat mjesečno posvetiti medijskoj kulturi. A s druge strane, dio njih tvrdi da nemaju dovoljno ni sami znanja, jer neki od njih su se educirali na fakultetima prije 20-30 godina, a nemaju konstantno usavršavanje u području medija i ono što su oni učili tada zapravo danas više uopće ne vrijedi. I tako da trenutačno u Hrvatskoj puno više na medijskom obrazovanju rade udruge civilnog društva, što je svakako za pohvalu i po tome smo mi prepoznati u cijeloj Europskoj uniji. Međutim, to ne bi trebalo biti tako, jer bi djeca trebala imati pravo na sustavno kvalitetno medijsko obrazovanje neovisno o tome gdje žive. Mi jako puno radimo u gradu Zagrebu, ali trebaju sva djeca, kažem, u cijeloj Hrvatskoj imati pravo na to medijsko obrazovanje. Slažete li se da imamo manjak stručnjaka u Hrvatskoj o medijskoj pismenosti ili je to zabluda? Imamo definitivno. Ono što mi stalno govorimo i voljeli bismo biti kao skandinavske države i zapravo velik broj država u EU koji ima poseban izbor, izborni predmet medijskog obrazovanja. Međutim, onda nam vrlo često znaju reći, ok, ali tko će taj predmet predavati? Ako će to biti stručnjaci koji završavaju studenti novinarstvo, komunikologiju, njima nedostaju one pedagoško-metodičko-didaktičke vještine, što znači da treba kreirati poseban, osobito diplomski studij koji će se baviti samo tim područjem. Tako da moje pitanje je da, definitivno nedostaje. Ja se nadam da ćemo u budućnosti imati i mi takav zapravo diplomski studij koji će onda omogućiti da oni studenti koji završe taj studij mogu ići u škole i tamo početi zapravo sa izbornim predmetom medijskog obrazovanja educirati djecu, a nadam se iskreno da će u nekoj dalekoj budućnosti to postati obvezni predmet. Vratimo se evo učenju o medijima. Pričate li o ovisnosti o medijima? To je tema zbog koje nas sve češće zovu u školi, osobito kad govorimo o ovisnosti o videoigrama i ovisnosti o internetu. Danas se nažalost pokazuje da već djeca u dobi od 12-13 godina neka počinju pokazivati već prve simptome ovisnosti i s takvom djecom treba što više početi raditi. Međutim, ono što ću ja opet se vratiti na roditelje. Djeca koja toliko vremena provode uz internet, mi govorimo o nekoliko sati dnevno i uz igranje videoigara, to najčešće kupe iz roditeljskog doma. Ja se sjećam jedne situacije u jednoj školi gdje sam držala predavanje upravo o ovisnosti o videoigrama i o izloženosti nasilnim videoigrama, gdje mi je jedan tata pred 50 drugih roditelja bez problema rekao da on svoje dijete svako jutro budi u 6 sati ujutro da bi oni igrali videoigre i da je to njihovo vrijeme u danu. Pa ja vjerujem da će se svi složiti da se dijete baš ne bi trebalo buditi u 6 ujutro, da sat vremena prije škole, sat vremena igra video igru. Još se tata pritom imao potrebu pohvaliti da dijete igra jednu od najnasilnijih video igara GTA koju dijete u dobi, to su tada bili učenici 4. razreda, uopće ne bi trebalo gledati. Tako da uvijek sve kreće od tog roditeljskog doma. Ovisnost je nažalost nešto što mislim da ćemo se u budućnosti sve više susretati, jer mediji kreiraju sve poželjnije sadržaje koji djeci postaju jako privlačni, ali tu važnu ulogu imaju naravno roditelji, a da bi oni mogli spriječiti taj pretjerani medijski utjecaj moraju sami biti educirani. Mediji osim što informiraju i educiraju utječu na formiranje stavova vrijednosti, no slažete li se da treba ipak kritički vrednovati svaku informaciju na internetu? Mladi su ti najviše koji uzimaju informacije sa interneta i zapravo plasiraju ih u svojim seminarskim radovima i tako dalje. To je istina, međutim sad evo da malo obranim te iste mlade, najnovije istraživanje pokazuju da će najviše lažnih vijesti s interneta preuzimati i dijeliti starije osobe od 60 godina, tako da mi uvijek nekako kritiziramo ove mlade adolescente, studente da to rade, ne stariji su ipak manje kritični nego oni sami. Međutim, da treba razvijati kritičko mišljenje, to je sigurno. Ono što je opet istraživanje nameću i kažu da to kritičko razmišljanje treba kod djece razvijati od najranije dobi, onog prvog trenutka kada dijete počne koristiti medije. Naravno da to tada nećete raditi kroz nekakvo predavanje, već kroz igru, ali ako to radite sustavno, praktičko djetetovog okruženja, onda kada dijete postane punoljetno će već stvarno kritički promišljati o medijima. Inače ćemo mi i dalje biti nacija
i to je jedna od najgorih nacija u EU po pitanju kritičkog razmišljanja, što je prošle godine pokazao Eurobarometar, istraživanje koje je pratila Europska komisija, a koje je Hrvatske stavila na prvo mjesto zajedno s Portugal po pitanju koliko naši građani vjeruju informacijama koje preuzimaju sa društvenih mreža i sa platformi za dijeljenje video sadržaja kao što je YouTube. To prvo mjesto je nažalost najgore mjesto, jer pokazuje da smo najmanje kritični, najbolje mjesto je ono mjesto na začelju. Pa ja mislim da ćemo mi još jako puno trebati raditi na tome da mi dođemo na začelje tog istraživanja. Da bi se to promijenilo, moramo uvesti to medijsko obrazovanje u škole. Vjerujem da djeca medija ima i neke buduće projekte koje će raditi u idućoj godini i u idućim godinama koje slijede. Možete nam nešto malo više o tome reći? Pa evo, baš smo neki dan imali razgovor s planovima za 2020. godinu i zaključili smo kako na svim predavanjima svi zapravo često koristimo materijale koji su na stranim jezicima, zato što u Hrvatskoj takvih materijala nema. Pa smo između ostalog odlučili da ćemo u idućoj godini nastaviti s tiskanjem edukativnih materijala koji će prije svega nastavnici moći koristiti na satovima medijskog obrazovanja. I ono što nas osobito veseli, nadamo se da ćemo sljedeće godine uspjeti pokrenuti takozvane medijske kampove, gdje će se djeca zajedno sa svojim učiteljima u njima moći sudjelovati, a sve s ciljem da mi educiramo recimo nekoliko djece i njihovih učitelja, a da onda oni budu multiplikatori tog znanja u svojim školama i da ti isti učitelji zajedno sa djecom educiraju zapravo drugu djecu tijekom školske godine, i upravo s ciljem kako bismo omogućili da sva djeca, neovisno o tome gdje žive, imaju pristup tom medijskom obrazovanju. Nama je osobno cilj da uspijemo okupiti nastavnike i učitelje iz svih hrvatskih županija, pa evo, nadam se da ćemo tome uspjeti. Urednica ste i knjige Djeca medija, od marginalizacije do senzacije. Evo, što se događa u njoj i što želi naučiti? Znači, ta se zapravo knjiga primarno bavi istraživanjem i pokazuje na koji način su sama djeca prikazana u medijima, zato što svi smo mi svjesni da mi svoju ulogu u društvu učimo na temelju predstavljenosti u medijskim sadržajima, i onda smo mi analizirali kroz godinu dana sve hrvatske dnevne novine kako one izvještavaju djeci, i ono što se nažalost pokazalo da mediji primarno djecu prikazuju u negativnom svjetlu, da se najčešće o djeci izvještava u kontekstu nasilja, kada su djeca žrtve ili počinitelji nasilja ili sudionici nekakvih nesreća, a gotovo nikad kada su djeca recimo sudjeluju na nekakvim kulturnim manifestacijama, na natjecanjima, i da takve zapravo vijesti završavaju u onim zadnjim minutama televizijskih informativnih programa ili u zadnjim stranicama dnevnih novina, a to bi u budućnosti trebalo promijeniti, jer kažem, i djeca o svojoj ulozi u društvu uče upravo kroz informativne medijske sadržaje. Tu je problem zapravo ta senzacija, što kažete. Nažalost, da. I zato mislim da jako puno treba raditi i sa samim novinarima, da bi novinare trebalo educirati puno više kako treba izvještavati o djeci, da se djecu ne bi trebalo koristiti za senzacionalizam, za zabavljanje zapravo odraslih prije svega, nego da prije nego roditelj nešto objavi, novinar objavi nešto što se tiče samog djeteta, da promisli hoće li to i na bilo koji način naštetiti djetetovoj dobrobiti, i da uvijek dijete stavi ispred te zabave za odrasle. Puno vam hvala što ste sudjelovali i puno sreće u projektu. Hvala vam. Hvala na pozivu još jednom. Hvala vam što ste nas pratili i pomno slušali o projektu Djeca medija, a mi se vidimo ponovno za tjedan dana u emisiji Znam što gledam. Lijep pozdrav i ostanite uz program Osječke televizije.